Poslije uvoda, znači, zadnji put sam imali jednu propovijed, krenuli smo mi malo na tu temu, kako sam spomenuo da je malo složenija, a to je oslobođenje. Oslobođenje. Isus je propovjedao, poučao, ozdravljao i izgonio zle duhove. Zli duhovi još i danas postoje, malo smo govorili o tim stvarima i o toj službi ozdravljenja i oslobođenja. I onda dobio sam nekoliko dobrih reakcija i komentara, samo sam još rekli da sam malo bio prebrz i da bi to trebalo još malo ponoviti i detaljnije. Ali sam ja rekao i najavio sam da vam ja budem vama napisao knjižicu. Knjižicu da se vi pročitate koga to te teme zanimaju i mislim da je knjižica nekad bolje jer imaš ti vremena stati, pročitati još jednom, ponoviti si dok ti ne sjedne, da li sam ja to dobro čuo, vidio i tako. Tako da je knjižica ovdje gotova. Ko bude htio, imam još par komada za podijeliti, besplatno. A dobili ste već neki u PDF formatu pa se možete pogledati ako želite. A stavit ću i u link videa, još jedan link da mogu naši slušatelji koji nas slušaju preko YouTube kanala da si mogu skinuti i pročitati ako nekoga zanima. Jer ima dosta korisnih stvari, velim, dobio sam onako par dobrih komentara. Evo samo da pročitam za informaciju neki uvod sadržaj. Sadržaj znači simptomi, što još otvara vrata zlim duhovima, uravnotežen pristup mentalnim bolestima, moguće manifestacije, pod naslovi znači nemoj imati lijenu vjeru, jedan dodatak o prokletstvima, onda osobna odgovornost, generacijski napadi i generacijske posljedice, prijevara i manipulacija, lažne kletve i na kraju su molitve, znači praktično da možete neke molitve moliti za oproštenje, oslobođenje sami, jer prošla propovjed je bila oslobođenje i samo oslobođenje zbog svjedočanstva nekih od vas koji ste sami rekli da ste doživjeli Božje ozdravljenje, a isto tako neki od vas ste doživjeli oslobođenje. Tako da će biti na i neki, spomenuo sam i Anin primjer i njezino svjedočanstvo o samooslobođenju, jer Isus ljubi čovjeka i on mu želi pomoći. I nažalost, evo, ta tema je malo nalazi na neke otpore ili na nerazumijevanja, neslaganja, ali nema veze. Mi smo pokušali neslaganje izbjeći, pogotovo da li su duhovni darovi danas ili nisu. Rekli smo ovdje je baza vjera. Veli, vjera te tvoja ozdravila. Jer vjera još uvijek danas postoji? Postoji. Znači, žarka molitva pravednika i tako smo se bazirali na tome, na molitvi, da služimo molitvom jednim drugima i sebi. I vidimo neke rezultate i vjerujem da Bog hoće još više i više djelovati. Da ne budemo dobrodošao duše sveti, ali nemoj ovako, nemoj ovo ovako da nikoga ne preplašiš. Duše sveti dobrodošao, ali nemoj sad tu u jezicima. Znači, da duše sveti dobrodošao i bez ali. Isto tako sam spomenuo da u toj službi isceljenja i oslobođenja, kako smo od početka, da ne ponavljam kojih 10-12 godina, ima i grešaka i mi smo radili greške i hoćemo biti što bolji. Tako da su ovdje spomenute i greške, da bi oni koji su se novih žele uključiti, da ne moraju neke greške ponavljati. Ono što sam još samo htio pročitati, evo, ono što ljude sprečava da hodaju u punoj slobodi koju je Isus platio za njih, to je neznanje, ponos ili sram, tradicija, strah, demonska prijevara koja govori ljudima to ne postoji, to tebi ne treba, to je glupost. I misao za kraj iz ove knjižice koju nisam siguran da sam u prošloj propovjedi spomenuo. Po pitanju znači oslobođenja, nekad su neke moguće manifestacije, ali nisu sve manifestacije da su od demona, da se razumijemo, neki tu malo pretjeruju. Ali nekad bi ljudima bilo sram, joj, sad tu su bile manifestacije, kaj se drugi ljudi mislili. Gle, Isus te hoće slobodnog i ti želiš biti slobodan. Bolje malo manifestacije, kaj se ljudi mislili. Pa nije to grijeh ili sramota, čovječe, ti buš slobodniji. Neki ste tu doživjeli i znate to cijeniti. Znači, misao je ta da po pitanju manifestacije prilikom oslobođenjima,
Ljudima ne bi trebalo biti neugodno ili se sramiti ili pitati što će drugi ljudi misliti. Osoba se ne smatra zbog toga je manje vrijedna ili manje duhovna. Znači nije sramota to, nije grijeh. Ako se tako osjećate ili tako mislite, to zamijenite istinom. A istina je, Božje ste ljubljeno dijete, Bog vas voli, Isus je dao svoj život za vašu potpunu slobodu i rado ćemo pristupiti služenju ljudima da prime više slobode, potpunu slobode, bilo kakvo demonsko uporište da postoji, da bude ili znači neko prisustvo, kako god smo zadnji put to nazvali, da se makne i da hodamo u slobodi koju je Isus Krist već platio za nas. I različiti su načini kako se služi. Spomenuo sam jedan način kako je nama najdraži, ali dobro je ne idolizirati, je dobra reč, idolizirati metode. Aha, ovi tamo rade to tako, ovi tamo rade to tako drugačije, a ovo je ispravno, vi ste u krivi. Ne, rekli smo da je bitno rezultati, a sad postoje te različite načini kako smo svi različiti, bitno je da imamo rezultate, nema neke perfektne metode, različiti smo. Tako je ne idolizirati metode i sotonizirati druge koje rade isto ili slično, a pogotovo